zdravstvenom stanju moram se pozvati na brojke koje su neumoljive i koje nikakva demagogija iz vrha ne može promijeniti. U Hrvatskoj je prosječna mirovina 2316 kuna. 57% umirovljenika ima manje od prosječne mirovine, a 183 tisuće umirovljenika ima manje od 1000 kuna. I zar da se mirimo sa takvim podacima i da kao ovce slijepo slušamo šta nam govore da je ono što vlada nama daje, da je to dovoljno i najviše što možemo dobiti. I oni danas na zapadnoj obali prosvjeduju kao i nas 4000 ovdje. Zagrebe, pozdravite Slavonski Brod. Na Korzu su zajedno s nama. Pozdravite Pulu, Porta Rata, Trg Porta Rata, tamo su. Pozdravite Osijek, Trg Slobode, pozdrav svima. Teret, balast, suvišni smo, kažu oni. Kažu da nas je previše i da smo lažni umirovljenici. Kao da smo s pištoljem natjerali referenta u mirovinskom da nam odobri penziju. Oni su pisali takve zakone, u pravu ste. Oni su proveli 16 reformi mirovinskog i uveli drugi mirovinski stup koji će opljačkati buduće generacije. Tko je vas pitao? Je li vas tko pitao da li u starosti želite biti siromašni?